Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Zadovoljstvo mi je večeras u našem studiju pozdraviti gospođu Zoricu Gregurić, predsjednicu Saveza udruga branitelja liječenih od PTSP-a. Gospođo Gregurić, dobra vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepa i pozdravljam sve domoljube i hrvatske branitelje. Hvala vam za domovinu. S nama je i popularni parlamentarni zastupnik Domovinskog pokreta, gospodin Stipe Mlinarić-Ćipe. Gospodine Mlinariću, dobro večer vama. Dobro večer vama i pozdrav svim gledateljima Bujice. Nešto kasnije danas, budite strpljivi, dragi gledatelji, imamo i ekskluzivno javljanje iz Kutine gdje nas čeka vukovarski dragovoljac, branitelj, veteran HOS-a Damir Markuš. A zajedničko i Markušu, i Ćipi, i gospođi Zorici je to što su branili, za razliku od nekih drugih, Vukovar. Idemo sad odmah na naš uvodni prilog koji se, kao što smo i najavili, bavi tragičnim događajem sa Trga Svetog Marka. Mnogi govore o posljedicama, gotovo nitko ne govori o uzrocima. A nema nijedan razlog zbog kojeg, eto, mi, novinari, ne bi na razne načine propitkivali upravo uzroke. Slijedi uvodni prilog kolegice Andreje Jelene Barišić. Dva dana nakon pucnjave na Trgu Svetog Marka, dobra je vijest da je policijski službenik Oscar Fury stabilno i izvan životne opasnosti. Loše vijesti ponovno proizvodi politika, a u prvi plan lansiraju priče o posljedicama, dok se o uzrocima tragičnog događaja uglavnom šuti. Ovo je radikalizacija. Ovo je ponašanje koje je sigurno uvjetovano informacijama pod kojima je taj mladić bio, nekome ko je na njega utjecao, izvorima iz kojih se napajao ovakvim porivom. Andrej Plenković svojim je viđenjem događaja na Trgu Svetoga Marka ponovno pokazao da je on sam sebi jedini bitan. Tu postoji odgovornost različitih medijskih aktera, ne mislim na vas ovdje, nego brojnih drugih koji svojim emisijama potiču nesnošljivost i mržnju. Mržnju prije svega između Hrvata kao većinskog naroda i srpske manjine u Hrvatskoj. Osim novog vala medijske stigmatizacije braniteljske populacije, odmah je krenuo i u dosada neviđeni obračun s političkim protivnicima. Vjerojatno ima onih kojima se ne sviđa politika koju vodimo, koju smo vodili u prvom mandatu, pa i politika koju vodimo u ovom mandatu i koju ćemo voditi i od danas i sutra. I dok krivce traži među kritičarima svoje politike, samodopadni briselski namjesnik nije osjetio potrebu pogledati što rade njegovi ministri. Osim korupcije, kriminala i otvorenog šurovanja s predstavnicima velikosrpskog agresora, Plenkovićevi ministri u konkretnom slučaju pokazali su neviđenu nesposobnost, pa čak i kukavičluk. Ministar zdravstva Vili Beroš doslovce u automobilu pobjegao s trga, umjesto da pruži prvu pomoć ranjenom policajcu. Pored ranjenog kolege su prolazili ministri, dužnosnici. Gotovo nitko se nije udostojao mu priče i pokazati brigu i ljudskost. Bio sam gore u trenutku pred kraj samog zbivanja, nisam se dočeo pucnjavi, ja sam prolazio u automobilu. Ostavljen je na plotu, na rubu zgrade, okružen tek nekolicinom svojih kolega i slučajnim prolaznicima. Marginaliziran, obezvrijeđen i ranjen. Osobno nisam vidio krv, niti da se nekom pruža hitna pomoć ili da je bilo kakvo urgentno hitno zbivanje. Ranjeni kolega Fiuri je odraz svakog policijskog službenika u RH, najmjerodavnija slika nezavidnog položaja u kojem se danas nalaze svi policijski službenici. Vrlo neugodna pitanja premijeru je postavio i Nacionalni sindikat policije, koji upozorava da su hrvatski policajci nedovoljno opremljeni i sramotno potplaćeni. A ministar Božinović zbog zadnjih događaja, ali nekih ranijih, trebao bi po njihovu mišljenju podnijeti ostavku. Pitamo vas kao premijera, tko će odgovarati za nemile posljedice spornog događaja? Tko će odgovarati zbog neadekvatne procjene stanja sigurnosti i rizika? Plenkoviću naravno ne pada na pamet smijeniti Davora Božinovića, pa se odmah u prvi plan medijski gura sindikat, koji u svom članstvu uopće nema ranjenog policajca i čiji politički podobni čelnik u javnim istupima bezobrazno prostači. Ne, nije. Pisu vam maske svima. Evo, tu su, evo, vidiš ih. Ajde, jebi se.
Današnjom presicom Andrej Plenković skreće pozornost javnosti na svoje osobne političke protivnike i za njega jedinu opasnu oporbu. Moramo se zapitati ko su akteri pa i u političkom životu Republike Hrvatske koji potiču mržnju, netrpeljivost, nesnošljivost, koji čak i nakon ovoga akta, poput Ivana Penave i gospođe Krišto, su u stanju davati izjave kakve su dali u zadnjih nekoliko sati. Karolina Vidović Krišto i Ivan Penava jasno osuđuju baš svako nasilje. Međutim, njih su dvoje, poput mnogih drugih, insistirali upravo na tome da se u javnosti povede rasprava o uzrocima koji su doveli do tragičnog događaja. Mi zapravo iz svoje struke naravno uvijek se pokušavamo što više pozabaviti i uzrocima i naravno mogućom prevencijom. S druge strane, postoje određene situacije, kao što vjerojatno je dio ove situacije, jedna impulzivnost koja karakterizira ovaj čin, kada vi ne možete predvidjeti da li će netko reagirati na određeni način, tko se na neki način ne ističe ni po kakvim svojim postupcima, kaznenim dijelima, upadnosti u društvu, nekakvim ponašanjem, da bismo mogli uočiti i prevenirati na određeni način. Ni obitelji 22-godišnjeg Daniela Bezuka nije lako. Mladić, za kojeg njegovi sugrađani u Kutini imaju samo lijepe riječi, volio je pomagati susjedima. A svega nekoliko dana prije tragičnog događaja brao je kukuruz. Takvi događaji naravno da potresu čitavu javnost. Na društvenoj, a vjerujem negdje na osobnoj razini. Kao i inače, takvi događaji uvijek izazivaju nama intenzivne reakcije, naravno i raznolike, s obzirom na samu našu ličnost. Daniel je živio pošteno i skromno. Igrao je nogomet za Dinamo iz Kutine, bio je pripadnik Bad Blue Boysa i imao mnogo prijatelja. Najmlađi je od trojice sinova hrvatskog specijalca Zdenka Bezuka, koji je za vrijeme rata pripadao postrojbi kutinskih Riseva, a umirovljen je kao ratni vojni invalid i policajac. Danielov stric Zdravko junački je poginuo kao HOS-ovac na sajmištu u Vukovaru 1991. godine. Teška priča, nitko ne podupire nasilje, međutim, kao što smo rekli, govorit ćemo o uzrocima. Isto tako, evo, moram se na početku ograditi od nečega što u prilogu namjerno nismo bipali, iako smo se od toga i ogradili u prilogu, a to je prostačenje čelnika jednog od policijskih sindikata, Dubravka Jagića. Naime, da smo stavili bip, ne bi čuli šta je rekao, pa se sad mi ograđujemo, ali naravno, hrvatski policajac Oskar Fjuri niti nije član njegovog sindikata, nego je član sindikata, nacionalnog sindikata policije MUP-a RH, na čijem je čelu Nikola Kajkić. Isto tako, želimo gospodinu Fjuriju iskreno, za razliku od nekih drugih, i daljnji nastavak oporavka. A prvo pitanje koje ćemo postaviti moje gošći, jer dame imaju prednost. Gospođo Gregurić, vi ste kao mlada medicinska sestra otišli braniti Vukovar i pomagati našim ranjenim braniteljima u Vukovar koji je bio na udaru velikosrpske agresije. Kako vi kao osoba koja je imala hrabrosti 91. otići iz Zagreba u Vukovar, gledate na činjenicu da ministar Beroš, vaš resorni ministar na neki način, nije imao hrabrosti pružati prvu pomoć Oskaru Fjuriju? Kao prvo, ja moram reći da u Kaznenom zakonu postoji jedno kazneno djelo koje se zove nepružanje pomoći. To je članak 123 Kaznenog zakona u kojem je čak određena kazna zatvora jedne godine za one koji ne pruže pomoć unesrećenom. Ako već se bojao, ako je dakle, iz bilo kojeg drugog razloga odlučio ne pomoć, iako ga zakon obvezuje na to, onda je sramotno na koji način objašnjava i opravdava se zbog čega on to nije. Da nije bilo hitne pomoći, pa prošao je pored hitne pomoći. Da nije bilo krvi, pa bilo je krvi. O čemu govorimo? Dakle, prošao je pored sanitetskog vozila, morao ga je vidjeti. Tako je. Tako da je ovo, kažem, i sam, dakle, mi imamo u našem kaznenom zakonodavstvu članak koji uređuje nepružanje pomoći ozlijeđenom i gdje je propisana zapriječena kazna zatvorom do jedne godine. Kako komentirate to zapravo licemjerje? Vidimo brigu gospodina premijera, brigu
nekih drugih njegovih ministara prema Oskaru Fjuriju, a s druge strane čovjek je radio za 4 do 5 tisuća kuna, nije imao dugu cijev, vrlo je dvojbeno to i sa pancirkama. Sad vidimo da je najnovije Beroš Oskara Fjurija, čije ni ime nije mogao zapamtiti, nazvao dotičnim. Kaže, dotični policajac. Pa mislim, pa to je... Evo, dajte mi vi recite šta je to, ja neću reći. Dakle, prije nemojmo zaboraviti da je prije nekoliko godina 5000 policajaca štrajkalo zbog loših uvjeta rada, zbog otkaza i tako dalje i tako dalje. Nemojmo zaboraviti policajce koji su mjesecima spavali u Markovoj crkvi i na kraju dobili, dakle, uspjeli sa tim svojim prosvjedom biti vraćeni na posao. Nažalost, opet nisu niti su adekvatno plaćeni za posao koji rade, niti su u smislu sigurnost, svoje sigurnosti, dakle, od zaštitne opreme nadalje u onom smislu u kojem bi morali biti, jer doista rade na vrlo odgovornim i vrlo opasnim poslovima. Recite bez obzira što ovo izgleda kao neki standardni, dakle, nešto što je, eto, stojimo ispred policijske zgrade vlade ili nekog drugog štićenog objekta, taj policajac je uvijek u opasnosti od smrtnog ishoda. Što bi vi napravili da ste bili gore? Jel bi produljili ovako u autu? Dakle, puno puta mi se dogodilo da sam bila sudionik, nego gledala dok se događa neka prometna nesreća, pa sam zaustavila auto, izašla i pomogla dok nije došla hitna pomoć. Ili, evo, jedan put se čak dogodilo, naša udruga je bila vrlo aktivna što se tiče djece i organizacije terenske nastave. Na sred autoputa je došlo do jedne stravične prometne nesreće. Dakle, vi tamo nemate, ko zna kad će stići hitna pomoć i sve ostalo. Zamolila sam vozača, cijeli autobus je stao i mi smo izašli pomoći ljudima koji su nastradali. To je normalno. I to je za medicinsku sestru normalno, ali za ministra... To je normalno i za liječnika, ali i za svakog drugog čovjeka. Gospodine Mlinariću, valja ovdje reći da je Danijel Bezuk bio i sin umirovljenog policajca, našeg specijalca, pripadnika Riseva. Vi imate dva sina. Danijelu je također poginuo stric u Vukovaru. Bio je HOS-ovac, poginuo je na sajmištu. I vašim dečkima je poginuo stric, vaš brat. Kako ste vi, kao čovjek koji zna svu ratnu tragediju, koji zna kako zvuči Kalašnjikov, koji zna kako je biti u logoru, doživjeli ovaj tragičan događaj? Pa rekao bi, evo, pala mi sad ovaj trend pjesma na pamet, Dalmatina, da Bog da nikad ne čuo oružja zvuk. To želim svima u cijelom svijetu, a ne samo u Hrvatskoj, da ne čuje niko kako puca Kalašnjikov i kako puca vatreno oružje. Ja sam ga se naslušao za vrijeme rata 6 mjeseci u Vukovaru. Što reći? Imam djecu njegovih godina, sina imam 22 godine i 25 godina. Velika tragedija. Tragedija velika i ne može se s ničim opravdati. To nije način, to se ne smije na takav način raditi. Ja mlade uvijek potičem kad svjedočim im i o ratu i o svemu. Uvijek im kažem ovo da Bog da nikad ne uzeli oružje u ruku i ne morali ga uzeti u ruku. Treba se boriti na druge načine. Treba se boriti građanskim neposluhom na kraju krajeva, prosvjedom mladih, izlaskom na izbore. Njihovo oružje je danas kemijska olovka. Trebaju izaći na izbore. Mladi su, lijepi su, pametni su, školovani su, to im uvijek kažem. Izađite, pokrenite se. Pokrenite se, izađite na izbore. Izborima se mijenjaju stvari. S Kalašnjikovom, nažalost, događa se tragedija. Strada policajac Oskar koji radi za 5000 kuna. Ja ih gledam tamo već 3 mjeseca kad dolazim u Sabor. Ovo za mene je situacija gdje je isti tren ministar policije morao podneti ostavku, pa i predsjednik vlade. I na nove izbore ići. Ali predsjednik vlade štiti ministra. To je zastrašujuća ona njegova izjava taj dan kad se to dogodilo, kad je on rekao ministar, kad ga je novinarka pitala je li je odgovornost ministra Božinovića, on je rekao ne,
i bit će ministar naredne 4 godine. Znači, on može raditi čovjek šta hoće, bit će ministar. Ali zašto da vam kažem, zašto je u normalnim zemljama iole demokratskim za takvu stvar se odmah podnosi ostavka ministra policije? Jer javno mu je na TV-u, na otvorenoj sjednici vlade, Plenković rekao poslije onog igrokaza s lubenicama od Sinčića da se postrože mjere na trgu Svetog Marka. Znači, on to nije učinio. Vi ste tamo, ne možete proći do Sabora. Sad ne možete proći od fizičkih zapreka, što je katastrofa. Što je katastrofa. To je da. Ali prije niste mogli proći od ljudi. Imate tamo ljudi, svakakvi vam dođu. Povlače vas za rukav svako. Traži vas da ponesete neke papire, da date nekome, da kažete nešto Plenković. Oni ne znaju što vi možete, što ne možete. Ima ljudi koji dođu tamo žicat novce pred Sabor i pred vladu. Znači, bilo je totalno neorganizirano i totalno neobezbjeđeno mjesto gdje je vlada, Ustavni sud, Sabor. Znači, javno mu premijer kaže riješite to, poslije lubenica, ovaj ništa ne riješi. Dobro. I dogodi se to da mladi čovjek dođe tamo s kalašnjikovim, bilo tko je mogao doći. Mogao je doći neko ko zna s kalašnjikovim rukovat i napraviti veliko zlo. To se ne smije dogoditi više. Gospodine Mlinariću, prije našeg javljanja, dajte mi prokomentirajte današnje izjave Andreja Plenkovića. Kaže da ste vi otprilike, karikiram sad ne znam točno, ali zlonamjerna oporba s jedne strane. Prozvao je vaše kolege Karolinu Vidović-Krištu i Ivana Penavu. Zlouporabljavali zapravo Andrej Plenković ovaj događaj kako bi udarao po Domovinskom pokretu. Pa on to stalno radi i ja ne znam što je tom HDZ-u. Ja ih gledam u sabornici, ja ne mogu vjerovati. Ti ljudi se nama obraćaju kao da smo mi na vlasti. Pa Domovinski pokret je osnovan prije 6 mjeseci. Ljudi moji, imamo samo 12 oporbenih zastupnika. Mi nismo krivi apsolutno za ništa u ovoj državi. Niti je ko od nas ukrao, niti je ko od nas 12 bio u Remetincu, bilo kakvo kazneno djelo napravio. Ja ne znam o čemu HDZ priča. Oni su se izmijenili u Remetincu, preko njih 200, kad bi uzeli ovih 30 godina, koliko ih je probilo vremena u Remetincu. Predsjednik njihove stranke, koji je bio Sanader, sjedi sada u zatvoru i čeka još 2 suđenja. Ja ne znam o čemu oni pričaju. A priča tome, o radikalizaciji. Kakva radikalizacija ako kažete kao oporba da vlast mora to raditi? Isto kao da smo mi sad govorili, evo, ja sad prvi put ću reći u vašoj emisiji. Nije dobro i može se dogoditi tragedija da u imovinskim karticama saborskih zastupnika i državnih dužnosnika stoji adresa stanovanja. Što će Andrej Plenković napraviti ako meni neko dođe pred stan, a ima moju adresu i napravi zlo nešto meni? Zbog čega se to radi? Ko to može promijeniti? Pa Andrej Plenković i svi ministri to mogu promijeniti. Ne mogu ja to promijeniti, ni Domovinski pokret. Prema tome, imati javno adrese objavljene, njega čuvaju, on je štićena osoba, njemu ne može doći niko ni pred njegovu kuću, niti predsjedniku Sabora, niti ovim. Nama može. Zašto to ne promijene? Idemo sad do Kutine. Ekskluzivno u Kutini čeka nas Damir Markuš, veteran Domovinskog rata, dragovoljac HOS-a, branitelj Vukovara. S njime će porazgovarati također sin HOS-ovca, zapovjednika Bogdanovaca, Tomo Radnić. Tomislave, dobra ti večer. Evo. Dobro večer i tvom sugovorniku i dobro večer Kutini. Također tebi i gostima u studiju. Evo, nalazimo se u Kutini na nogometnom igralištu Zdravka Bezuka, dakle HOS-ovca poginulog u Vukovaru, oca Danijela Bezuka, strica Danijela Bezuka. Evo, pokušat ćemo doći do nekakvih detalja ili do rasvijetliti što je mladom Danijelu bilo u glavi da uzme kalašnjikov i dođe na trg Svetog Marka. Sa mnom je Damir Markuš, rekao si isto HOS-ovac, vukovarski. Nećemo na ovaj način pokušati opravdati Danijelov čin, niti bilo kakvo uzimanje pravde u svoje ruke uz pomoć oružja, ali rekoh, pokušat ćemo rasvijetliti što se dogodilo. Evo ga, gospodine Markuš, vi ste dobri s obitelji Bezuk, znate ih dugo, borili ste se sa Zdravkom Bezukom u Vukovaru koji je tamo i poginuo. Evo, kako je obitelji se radi? Dakle, jedna poštena obitelj, radnička obitelj koja je imala težak život,
treba reći da je otac od Danijela Bezuka, dakle, od početka bio u specijalnoj policiji, hrvatski specijalac, od 3. mjeseca 1991. godine, kasnije u hrvatskoj policiji i da bi bio umirovljen kao policajac. Još su dva brata ovdje, isto su dečki ispravni, normalni, pošteni ljudi, dakle, radi se o obitelji koja je hrvatska obitelj, koja nikad nije napravila nešto i svi smo iznenađeni ovim potezom i evo, jako nam je teško svima i ja bi odmah na početku zaželio i u ime obitelji Bezuk hrvatskom policajcu što brži oporavak i na neki način evo, da se to više nikad ne ponovi. Mladi Danijel, njega ste isto dobro znali, o kakvom dečku je riječ? Evo, Danijel igra ovdje i nogomet kod nas u NK Dinamo Kutina. Miran dečko, uvijek za osmijeh, uvijek za šalu, za frekanciju, uvijek je neki vic imao. Ali očito je bio je jako pogođen svim tim nepravdama. Nažalost, nismo znali, nismo to detektirali, da smo znali, ne znam, da li bi to mogli spriječiti, da li kroz više razgovora, kroz, ne znam. Ali evo, svi njegovi susjedi govore, o njemu pitate tamo sve najbolje, dakle, pomaga i starijim ljudima i primjerice tamo ima jedna šuma u kletištu, često ljudi neodgovorni bacaju smeće, ljudi su to čistili, on je znao i sam otići počistiti to smeće. Znači, jedan dečko, zaista bi ga se trebalo tražiti, ovaj, što se kaže kao igla u plastu sijena i teško nam je svima i još uvijek evo, nismo na neki način svjesni što se to sve dogodilo, ta tragedija i eto. Je li to teroristički čin? Čuli smo danas premijera Plenkovića, nazve to dijelom ili da bi moglo biti i teroristički čin. Kako komentirate tu današnju izjavu premijera? Pa meni je to, moram priznati, vrlo čudno, ta rečenica. Ne znam čemu to cipelarenje sada, nije mi to sad jasno. Što se tiče terorista, ima i terorista. Ima i tekako u slijednici SDSS-a, SDS-u, njihovom koalicijskom partneru, ima ih i tekako puno, ima ih od Borova sela i tako dalje. Imamo toliko četničkih spomenika gdje se veličaju ti teroristi, diljem hrvatske domovine. Puno puta smo na to upozoravali. I to je jedna od tih isto nepravdi, to je jedna mala nijansa, da ne govorimo o pljačkama, o prevarama, o odlascima mladih iz Hrvatske. Znate, teško je danas ovdje u Hrvatskoj na neki način biti normalan. Teško. Zdravko Bezuk, na čijem se igralištu nalazimo, koji nosi njegovo ime, on je vaš suborac iz Vukovara, poginuo je u eksploziji bombe, granate, preminuo je u bolnici u Vukovaru. Evo, što možete o njemu reći? Sve najbolje također. Vrlo pošten radišan, isto iz radničke obitelji ovdje kod nas u malom naselju Krču, pored Kutine. Srce mi je išlo protiv čelika, isto kao i svi ostali hrvatski branitelji. Dao je najviše što se može dati. Ne znam zašto se sve to povezuje ovaj, sa Zdravkom i sa svime time. Nepotrebno i ja bih molio sve da se smire tenzije, da se sve to smiri. Iduće godine su lokalni izbori. Dragi ljudi, svi koji ste revoltirani, izađite na izbore i maknimo ovo što ne valja. Što možete reći još o mladom Danijelu i što bi mogao biti povod za taj njegov čin i da prokomentirate, navodno se ubio baš ispred srpske ambasade na Jabukovcu? Pa razgovarajući sa njegovim prijateljima koji su ipak više sa njim bili, mučila ga je ta nepravda. Znate, te mlade danas naše, pa i nas starije, muči puno toga, ali ni oni nisu mogli iščitati da će to tako ipak ići tako daleko, da tako kažem. Niko to nije mogao iščitati. Zaista mučila ga ta nepravda, ne samo što mu je eto, stric poginuo i što se sve to prošlo u Domovinskom ratu. Velim, puno je nepravde. Ja bi sad mogao ovdje svašta nabrojati. A što se tiče, da, to je isto na neki način poruka tamo gdje se ubio i zaista strašno. Poruka svima nama da se zamislimo šta radi ovo naše društvo, ove vladajuće elite. Strašno. Kod oca Zdenka nađeno je oružje, no evo rekli ste da je on sam to zapravo predao policiji, dakle nije da je to nađeno negdje skopano, nego on sam predao policiji. Tako je. Sam je to predao i evo, molim sve da prestane to cipelarenje. Obitelj prolazi tragediju. Još jedan put ponavljam, hrvatskom policajcu što brži oporavak od svih nas i da se ovo nikad ne ponovi. A sve ljude molim izađite iduće godine na izbore i napravimo Hrvatsku za sve Hrvate, za normalne ljude. Da vas pitam još što je sa tijelom, obdukcijom i kada će biti posljednji ispraćaj Danijela? Evo dakle, tijelo ćemo sutra, ujutro će biti u Kutini, pogreb je sutra.
i vidjet ćemo dalje kako pomoći obitelji da preživi ovu tragediju. Pomoćemo i puno hvala svima dragim ljudima, Udrugi specijalne policije RIS Kutina koji su odmah priskočili pomoć. Zdenko Bezuk je član Udruge specijalne policije, svim dragim ljudima koji se javljali kako bi pomogli da ta tuga i bol bude što manja. To će biti teško, ali obitelj neće ostati sama, to je sigurno. Bio je to Zdravko Markuš iz Kutine sa nogometnog igrališta Zdravka Bezuka ovdje u Kutini. Tomislave, hvala lijepa. Vidim da je i naš Tomislav kao i mi u studiju, kao i Damir potresen. Pa nije Zdravko, nego je Damir Bezuk, ali shvaćamo... Damir Markuš. Markuš, tako da shvaćamo to sve skupa i žao nam je, šta reći. Hvala lijepa, Tomislave. Gospođo Gregurić, Markuš je u više navrata naveo nešto što se zove stigmatizacija braniteljske populacije. Kako ste vi doživjeli činjenicu da, eto, iste sekunde kad se saznalo da je riječ o djetetu hrvatskog policajca, specijalca i branitelja, to je bila prva vijest. U nekim drugim, ne želim ništa zaista relativizirati, ne pada mi na pamet, ali... I to onda rade mediji koji, recimo, ne objavljuju imena pedofila iz vlastitih redova, na primjer. Tako je, da. Prva vijest zapravo koja je išla je bila da je nepoznata osoba iz braniteljske obitelji. Dakle, ja sam jednostavno bila zatečena tolikom malicioznošću i tolikom potrebom za stigmatizacijom hrvatskih branitelja. Ali vratimo se na uzroke. Otkad je to sve skupa počelo? Počelo je onog trenutka kad su hrvatskim braniteljima oduzimali pravo na rad. Kad su sustave čistili od hrvatskih branitelja i u njih stavljali ljude koji nisu bili niti kompetentni, poput hrvatskih branitelja koji to jesu bili. Dakle, od onda počinje cijela priča. Iza toga ide stigmatizacija putem medija. Mi smo imali crne kronike u kojoj je svugdje, oni su, ja ne znam na koji način su uopće dolazili do tih podataka, ali je bilo branitelj, čak su i dijagnoze stavljali. Branitelj od PTSP-a, oboljeli od PTSP-a i tako dalje i tako dalje. Ja sam na čelu Saveza udruga hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a. To je dakle jedna vrlo, vrlo osjetljiva populacija. To su ljudi koji su prošli cijeli ratni vijek u rovovima, ne za stolom, nisu bili čate, nego su u rovovima prošli. Ljudi koji su prošli logore. Evo, tu je Čipe. Postoji, od logora do Sabora. Postoji, činjenica jest da na svaku traumu se javlja reakcija i to je taj posttraumatski stresni poremećaj. Međutim, ono što se sada događa braniteljima, a to je da su oni proživljavaju posttraumatski stresni poremećaj radi društvene i socijalne klime u kojoj se mi sad nalazimo. Dakle, sve što je loše, sve što treba biti stigmatizirano, sve u što se upire prst kao nešto što nije dobro, su hrvatski branitelji. I vlada podržava nešto tako. Gospodine Mlinariću, dajte vi komentirajte to sve skupa. Čuli ste javljanje Damira Markuša, vidim da vas je to silno potreslo. Tu je i jedna strašno, vidjeli smo... Ja sam gledao onu sliku NK Dinamo iz Kutine. Vidio sam negdje na internetu i strica Hosovca Zdravka. Isto slika s dečkima, mlad čovjek poginuo tamo. Sad ode na ovako nesretan način. Ne, to je nesretan način i ja mislim da mu stric ne bi bio zadovoljan na takav način da je skončao svoj život. Nije to trebao napraviti, ne puca se na hrvatskog policajca, to je to je nedopustivo, to je tako. Ne mislim da mu stric bio ponosan svojim činom, nije ovo dobro. Nije to dobro napravio, niti zaradi sebe, da ugasi se jedan život od 22 godine. Pa taj dečko nije ni izinio na svijet, što se kaže. To je tragedija. Ali ovdje je po prvi puta javnost. Smo sad saznali nešto o uzrocima i o motivima. Svi spekuliraju o motivima, a ovdje smo sad čuli Markuša koji praktički kaže da je riječ zapravo o nezadovoljstvu. Ne smije biti nikako nezadovoljstvo. Što god se dogodilo, ne smije biti da se potegne oružje. Naravno, ali govorili su...
osobni motivi, ja formalno to govorim. Dakle, čak su plasirali da su bili osobni motivi. Sada je Marko što demantirao? Demantirao je ovo za oružje. Rekao je da je otac sam predao oružje. Puno je tu nejasnoće. Ma i s tim oružjem, evo ja ovdje javno u vašoj emisiji pozivam da se oružje vrati. Ali to mora vrijediti za sve. To mora vrijediti za sela oko Vukovara, koja su puna oružja. Ja vjerujem da tamo i topova ima zakopanih i ostavljenih. Prema tome, mora biti uvijek za sve jednako. Ne može se dogoditi da ovoga maloga, koji je tako tragično skončao svoj mladi život od 22 godine, isti tren bude televizijska ekipa pred kućom, snime mu se kuća, govori mu se što mu je tata bio, koliko je dana proveo u ratu, šta je bio ovo. A kad se uhapsi u Negoslavcima, nijedna televizijska ekipa ne ode tamo i još ih 7 puste. Pa zašto ne, išli su snimat Pupovca, Stanimirovića i Draganu Jeckov. Gospođo Gregurić, što nam vi možete reći? Evo, imamo i nekog u Vukovaru, ali dajte mi prvo odgovorite ovo. Danas je ministar hrvatskih branitelja pozvao branitelje da vrate oružje. Kako vi to komentirate? U redu je vratiti oružje, ali pa nisu hrvatski branitelji jedini kod kojih je oružje. Ko još ima? Pa, nemojmo zaboraviti da je u Borovu selu u onim njihovim grobovima, odnosno grobnicama, su izvlačili tone oružja. Protutenkovske mine, ne znam što je sve bilo. O tome, dakle, to je pokazano u možda jedan ili dva medija i o tome se šuti. Borovo selo je prepuno oružja. Mislite da bi trebalo i četnike pozvati da vrate oružje? Pa Bogu hvala. Zašto ih ministar ne zove da da ih Pupovac pozove? Neki dan je bilo oko kontejnera, u Negoslavcima je ostavljeno 5 bombi. To je bilo nakon Bujice. Kajkić u Bujici, sutradan su ostavili ručne bombe u Negoslavcima kraj kontejnera i niko to nije komentirao. Ali ajmo sad do Vukovara. Jer moramo uključiti jednog čovjeka koji mora odgovoriti Plenkoviću, a ovo je slobodna i demokratska emisija. Na telefonu u Vukovaru uživo pozdravljamo gradonačelnika i zastupnika Domovinskog pokreta u Hrvatskom državnom saboru, gospodina Ivana Penavu. Gospodine Penava, dobro vam večer, dobro večer Vukovaru. Dobro večer vama, kolegama u studiju, Zorici i Čipetu i naravno svim gledateljima Vujte. Andrej Plenković, nakon vašeg intervjua za Novu TV, odmah vas je napao, kaže da ste zlonamjerna oporba, njegov tamo pobočnik iz nekakve strančice od 0,5%, niš koristi, Dario Hrebak, rekao je, citiram, da je vaša izjava bila rubno teroristička. Što vi kažete Hrebaku, što kažete Plenkoviću? Pa gledajte što kaže premijer i gospodin Hrebak, manje je bitno i nemam potrebu se referirati radi njih, ali imam potrebu se referirati radi javnosti i radi naravno dobrobiti hrvatskog naroda, svih hrvatskih građana. Znači, moramo znati da ja razumijem da je premijera ubola moja izjava, ja sam je preslušavao nekoliko puta i moram reći da do zadnje riječi sve potpisujem, da jednako kao i gospodin Hrebak, njegov koalicijski partner, zapravo cijelo vrijeme, pa i sad uslijed ove tragedije, oni non stop pronalaze krivce u drugima. I to upravo akteri koji su na sve moguće načine i u svim mogućim trenucima, pa i onim najtežim ljudskom umu neshvatljivim, iskoristili državu i sustav sebi u korist. Tako da, evo, samo ću podsjetiti na slučaj dotičnog gospodina Hrebaka, kada je vrlo slično kao i premijer oko situacije u Zadru, po pandemije je dobio temeljem nekakvog dopisa stožera nekakva ovlaštenja koja su samo za njega se odnosila, odnosno svi smo mi bili na jednoj strani, jedino je gospodin, da ne bi pofalila ruka u Saboru, dobio posebnu dozvolu, odnosno imunitet dekretom stožera da je imun zapravo na COVID i da on može ići među ljude i da za njega zapravo da je on za virus praktično nevidljiv. Vrlo slično tome je postupio premijer nekoliko puta i vrlo jednostavno ova njegova izjava gdje govori kako zapravo kako sam ja netolerantan, kako potičem mržnju, kako
pa onda uvlači u to i gospođu Krišto. Pa ja moram reći, on je u jednoj situaciji je točan, da, ja jesam netolerantan. Netolerantan sam na jednu stvar na koju mislim da svi moramo biti netolerantni, a to je na lopovluk, na kriminal koji se događa, na situacije gdje se milioni eura voze u gepecima, na situacije gdje se milioni eura pronalaze kod zamjenika županijskih odvjetnika, na činjenicu da je njegov savjetnik, gospodin Kapulica, kum tom istom suprugu od te županijske odvjetnice. Netolerantan sam na situaciju da, evo, premijer može dodirivati Novaka Đokovića za rame i fotografirati se između četiri osobe koje su zaražene COVID-om, a svima nama ostalima se poručuje da moramo držati distancu 2 metra. Ja sam protiv toga, ja nemam toleranciju za te stvari, jer mislim da su to potezi kako se ubija autoritet države, autoritet sustava, i držim izravno njega i sve ljude koji imaju takvu praksu odgovorni za sve to skupa. Gospodine Penava, danas nam čak Plen Ki Moon propisuje koje bi riječi smjeli koristiti, koje ne bi smjeli, pa tako kaže da nije dobro kada se koristi riječ hrvatsko-srpska trgovačka koalicija. Što mislite o tom najnovijem naputku gospodina premijera? Ma, kao što sam rekao, meni ja sam te lekcije prošao davno i ja se neću hvatati na te udice gdje naprosto ta jedna grupa koja je prije svega interesna skupina koja pljačka ovu državu, koja nema svjetonazor, koja je naprosto nadstranačka, koristi sve te situacije da bi manipulirala u prostoru. Tako da mislim da sam bio dovoljno jasan, da dovoljno ove afere govore u prilog tome kako se vlada hrvatskom državom. Naprosto ne bih volio ni da se odmičem od činjenice da gospodina Kovačevića, direktora strateškog državnog poduzeća, JANAF je imenovao, i to nekoliko puta, Andrej Plenković, on je njegov čovjek. Naprosto ulaziti u ove priče, odvraćamo fokus sa, a to je cilj te ekipe, na emotivne teme. Naravno, ne možemo bježati od ovoga što se dogodilo. Ja ću još jednom ponoviti da i poželjeti napadnutom policajcu što brži oporavak, što manje posljedice ovoga strašnoga događaja. Jednako tako izrazi sućut i žaljenje što smo izgubili jedan mladi život. Međutim, sve ovo, ova haranga u medijima, što se digla medijima koje mi plaćamo, odnosno plaća ih Andrej Plenković našim sredstvima, dovođenje u pitanje zašto se ovo dogodilo i motive zbog kojih je, nažalost, pokojni Danijel se odlučio za ovaj čin za koji nije trebao, nikada ga nije trebao poduzeti, jer nije dovoljna njegova izjava, odnosno zapis i poruka na Facebooku gdje je rekao da je dosta bilo prevara i bezobzirno gaženja ljudskih vrijednosti, a bez odgovornosti. I on nam je poslao poruku, međutim premijer i mainstream u medijima bježi od toga, želi naravno pokazati kako to već rade godinama sve nas zatucanima, blesavima, ne znam kakvima, a sebe pak nekakvim kulturnim europejcima. Međutim, zaboravljaju jedan mali detalj, da u iole uglađenoj europskoj državi, da je premijer doživio ovakve debakle od smjene 15 ministara do dodirivanja zaraženog, ostajanja i negiranja zapravo te situacije, do ovih afera sa direktorima državnih strateških poduzeća, davno bi podnio ostavke da iole ima tu europsku kulturu u sebi. On je, nažalost, nema. On promišlja na onaj način kako su promišljale strukture bivšeg sustava i mislim da je to ključan dio problema oko kojega se mi vrtimo godinama i, nažalost, koji je koštao vrlo vjerojatno i ovoga mladića života i ovog policajca, ranjenog policajca, ovoga silnog stresa i ugrožavanja života, samo zbog tih struktura koje nemaju trunku osjećaja i odgovornosti za posao koji rade, za narod koji vode,
i na kraju krajeva za državu koju zastupaju. Gospodine Penava, hvala vam lijepa na javljanju iz Vukovara. Pozdrav gradu heroja. Hvala vama. Gospođo Gregurić, kaže između ostalog danas Plenković, zaista ne znam na koliko je mislio, da neki ljudi šire mržnju prema Srbima, ali su mi onda ljudi isto tako komentirali tu njegovu izjavu riječima da on širi ljubav prema SDSS-u, koji je nasljednik terorističkog SDS-a. On širi ljubav prema Pupovcu i Vučiću. Što vi kažete? Pa ja bi se osvrnula na ono kad je on rekao da se radikalizira i potiče nesnošljivost. Naime, da, radikalizacija jest, samo je radikalizacija davno počela u Borovu selu, mjestu gdje se štite ratni zločinci, mjestu gdje se štite četnički spomenici koji negiraju hrvatsku samostalnost, dakle Hrvatsku kao državu, gdje se za pravoslavne Božiće puca ne samo iz Kalašnjikova, nego ne znam iz čega sve ne, gdje se to sve javno snima i gdje se ne poduzima apsolutno ništa. Gdje se u Negoslavcima ne postoji kuća iz koje nije neko sudjelovao u zločinu nad Vukovarom, gdje se puštaju isti tren kada se uhite ljudi, iako postoje dokazi za njihovo sudjelovanje. Dakle, radikalizacija je davno počela. Samo je Plenković okrenuo pilu. Nije počela radikalizacija. Dakle, šta radi hrvatski narod? Oprašta. Čak i zaboravlja. Oprašta i kad ga se ne moli za oprost. Stili ga se da oprašta. Dakle, mi svih ovih 30 godina opraštamo. A oni se radikaliziraju. Nesnošljivost. Da, postoji nesnošljivost. Ali je pokazao isti taj Plenković onda kada je uhićen gospodin Kajkić u Srbiji zajedno sa mnom i kada je javno u medijima iznio laž protiv nas. E, to je nesnošljivost. To je na liniji bije. A kad spominjemo službe, gospodine Mlinariću, ovdje ispred sebe imam dio izvješća SOA-e, naše obavještajne agencije, koja zapravo, riječ je o izvješću za prošlu godinu, ali ono na neki način demantira samog Plenkimuna. U jednoj od točaka kažu opasnost od terorizma je niska, a niti jedna vrsta ekstremizma nema pokretačku snagu niti potencijal za rušenje demokratskog ustavnog poretka. A onda SOA kaže sljedeće. Plenkoviću, slušaj šta ti kaže SOA. I dalje su prisutne pojave velikosrpskog ekstremizma u pojedinim državama koji se manifestira negiranjem teritorijalne cjelovitosti i suvereniteta Republike Hrvatske, države Kosovo, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Gospodine Mlinariću, evo, SOA kaže da je problem velikosrpski ekstremizam. Plenković bi htio da su rekli nešto drugo. Ma sve to gospodin Plenković jako dobro zna. Njega svako jutro dočeka izvješće SOA-e i on to jako, jako dobro zna. Samo što on to baci medijsku prašinu da bi se hvatali za takve stvari, a da bi pobjegli od ovoga što je i gradonačelnik Penava, moj kolega, rekao, da se pobjegne od tema kriminala, da se u jednom podrumu milioni eura donose kuna i da se ne zna gdje su date, jel su dali Jakovu Kitaroviću, ili je dato ovome, ili je dato onome. Znači, apsolutno se ništa ne zna. Onda se nalaze auti po 4,5 miliona kuna u GPEK-u. Onda je Josipa Rimac pala u četvrti plan, izlazi iz zatvora kao kraljica sa naočalama na ovome i napisala knjigu jadna u zatvoru. Mislim, i svrće teme, one koje su bitne, koje frustriraju ljude, to je lopovluk, kriminal, a zna se tko je na vlasti i tko ili ne radi svoj posao, da ne pohvata te kriminalce i stavi ih tamo i vrati imovinu otetu, ili sudjeluje u toj igri i dobiva jedan dio novca i živi dobro, ne vidi ovu sirotinju koja nema što jest. Evo sad ću vam reći, dozvolite mi, samo molim vas. Moj prijatelj iz Ivankova, neću mu reći sad ime i prezime, 4 sina ima. 4 sina, 4 gore svoje ima.
Sva četvorica su. Dva su u Irskoj, jedan je u Italiji, jedan je u Njemačkoj. Čovjek se borio 1991. godine dok je Plenković bio po zrinjevačkim hodnicima. Borio se za ovu državu od prvog dana do zadnjeg dana. Četiri sina, sva četiri vani. Ja samo govorim kako ljudi teško žive, kako ljudi se ne mogu, pogotovo u Slavoniji koja je opustošena, koji ne mogu se zaposliti i bježe van. A Plenković onda kad neko se pobuni, ne na ovakav način, Bože sačuvaj, nego da bilo što kaže, on to baca prašinu u oči sa nekim, evo to je sad mržnja prema Srbima. Ne, gospodine Plenković, u ovoj državi vi ne radite svoj posao za koji ste plaćeni, za koji ste izabrani. Radite sve kontra i kad vas se prozove, onda nas pokušate prikazati ekstremistima, ne znam čime. Ja glavnemu neću šutiti ove četiri godine, to je sigurno. Idemo sad brzo na reklame. Nakon reklama imamo bez cenzure odgovor gospodina Škore Andreju Plenkoviću. Budimo odgovorni. Poštujmo pravilo udaljenosti od 2 metra. Zaštitimo sebe i druge. Tehnopaneli namještaj. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Hrvatski tjednik u novom broju donosi: što se dogodilo na Markovu trgu? Bili su to pucnjevi u politiku, a ne u državu. Hrvatski tjednik objavljuje imena privedenih Srba koji su osumnjičeni za zločin na Ovčari. Nema pravde za Hrvate. Plenković, Pupovac i Bija još su nas jednom prevarili. Ekskluzivno za Hrvatski tjednik govori Dragan Čović, kontroverzni šef HDZ-a BiH. Čitajte Hrvatski tjednik. Sve drugo je manipulacija. Od četvrtka na kioscima. Natrag smo u studiju Bujice, s nama su Zorica Gregorić i Stipe Mlinarić-Čipe. Gospođo Gregorić, kad već iznose svakakve podatke, dajte mi recite zašto ne iznose podatke o broju samoubojstava hrvatskih branitelja, njih više od 3000. Koliko je zapravo ta brojka i sad vidimo, eto, i kako se to odnosi na, odnosno reflektira na djecu hrvatskih branitelja? Nažalost, ne znamo u ovom trenutku koja je točna brojka. Ja ću se referirati na brojku od 3269 hrvatskih branitelja koji su izvršili suicid, a to je bilo nakon, dakle, ta brojka, došli smo do te brojke, službene brojke, prošle godine u 8. mjesecu. Ono o čemu se ne govori i što se ne zna, a to je da, dakle, najčešće je ovaj problem hrvatskih branitelja koji se ne mogu nositi sa nepravdom, jer se za takvu Hrvatsku koju sada vodi ovaj Plenković nisu borili. Nisu se borili za Hrvatsku u kojoj će Plenković reći: ja mogu sve što hoću. E pa ne možeš. Ali on sad kaže da ćemo i vidjeti što će pokazati istraga. On prijeti. Dakle, Plenković je postao i zakonodavna, i izvršna, i sudbena vlast. On danas daje kvalifikaciju kaznenog djela. On je predsjednik vlade, to nije njegov posao. To je posao službe. I sam je rekao u slučaju, dajte mi to recite, u slučaju kluba u Slovenskoj, rekao da kad je u polemici bio sa Milanovićem, da to nije njegov posao, a sad odjedanput je njegov posao. Kako to? On se petlja, dakle, on se petlja u sve kad... Je li lagao onda ili sad laže?
on laže, on je dakle, ja sam ga prokazala kao lažca kada je javno u medije pustio jednu laž koja se ticala Nikole i mene. Ja sam ga tada javno prokazala i dokazala da je lažac. Dakle, to, okay. To što se toga tiče. Da. Ali cijela ova priča, dakle, on cijelu priču ponovo sad pokušava kanalizirati u nekakvu priču o radikalizaciji, o nesložljivosti, o govoru mržnje prema Srbima i tako dalje, što apsolutno nema sa ovim događajem nikakve veze. Ovaj događaj, sjetimo se i onog događaja kad je isto tako Mladić uzeo oružje u ruke da sačuva svog brata. Zašto? Zato što institucije nisu radile svoj posao. I ovaj je slučaj isto zato što institucije nisu radile svoj posao. Gdje ga nisu radile? Nisu ga radile kod ratnog zločina. Ne rade ga kod gospodarskog kriminala. Ne rade ga kod korupcije visokih vladinih službenika. Dakle, oni su zaštićeni. Oni su ko bubreg u loju zaštićeni. Njima niko ništa ne može. Iako je cijela vlada zbog upravo onog slučaja sa Kovačevićem trebali su se raspisati izbori. Ok, idemo sad vidjeti, dragi gledatelji, kako je na Plenkovićeve riječi reagirao dr. Miroslav Škoro, čelnik Domovinskog pokreta i vođa nacionalne oporbe. Kad nemaš odgovor, a kriv si, onda tražiš krivca u nekome drugom. Domovinski pokret je stranka koja je stara nekoliko mjeseci, HDZ je na vlasti, pa brat bratu u ovoj zemlji, barem 20-ak, ako ne i više godina. Gospodin Plenković je na vlasti koliko je. Gospodin Plenković vuče poteze zajedno sa svojim ministrima koji se redaju kao na pokretnoj vrpci i sa svojim trgovačkim partnerima, zbog kojih je narod bjelodano vrlo isfrustriran i gospodin Plenković bi se uistinu trebao zamisliti nije li on taj koji drastično polarizira društvo, a ne ići ovako optuživati bilo koga. Eto, komentar za kraj, gospodine Mlinariću. Gospodin Škoro je sve točno rekao kako i je. Pokušava prebaciti na oporbu. Krivi su mu svi, a u biti je on nesposoban. On je jedan bahati, nesposoban političar koji pokušava svu svoju nesposobnost, nerad prebaciti na druge i uvijek je neko drugi kriv. Ja znam da će Domovinski pokret ga prozivati ove 4 godine, zato smo izabrani od naroda, da će vam prokazivati sviđalo se to njemu ili se ne sviđalo, uplašiti nas sigurno neće, na sav kriminal, na sve postupke koje ne rade dobro, krenuši od njega pa od svih ministara, tako i ministra Medveda ili bilo kojega, govorim ministra Medveda, ali tu ipak sam nekako najbliže njemu, za sve ću prokazivati. Od za nestale, za suicide branitelja, za logoraše što ne rade ništa, za takve njihove isprike kad naprave ko u Varivodama, gdje se ispričava za u ime Hrvatske države za zločin koji je počinjen 20 dana poslije vojne operacije. A s druge strane, nitko u DORH-u nije otvorio operaciju Vukovar i osudio od politike Srbije do JNA vrha i sve dolje piramidom. Njih vabe u Europsku uniju. Da, njih u Europsku uniju, a onda se čude kad ljudi kažu pa šta je ovo, mislim, što se ovo događa? Vi ste bili suborac našeg junaka, generala Blage Zadre. Da, danas sam imao govor u Saboru. Imali ste jedan govor, za 2 dana je obljetica njegovog. Evo i pozivam ljude da dođu 16.10. To je ovaj čovjek ovdje zaslužio. Da dođu, da dostojanstveno obilježimo tu tragediju kad je poginuo 16.10. u Kupskoj ulici. Gospođo Zorice, gospodine Stipe, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Hvala vama. Hrvatice i Hrvati, mislio sam još dosta toga reći. Za kraj, bio si mi, gospodine premijeru, u emisiji 3 puta. Evo, ja pozivam, dođi i 4. puta. Vrlo rado ćemo gospodina Plenkovića ugostiti, popričati s njime u tolerantnom tonu, puni ljubavi. Isto tako, mogu doći i ovi iz SDSS-a, s obzirom da on koalira s njima, ali oni su ipak nasljednici terorista. Ali ja bih... SDS-a. Jednostavno, eto,
Bujica je otvorena za sve, a s obzirom da smo probili termin, sada mi lijepo idemo svi zajedno navijati za Hrvatsku, a oni koji vole Makrona neka navijaju za Francusku. Doviđenja.